25.10.2024. godina, petak, dan Venere. Ukoliko ste do sada sami sebe sabotirali, blokirali, zatvarali, ukoliko je vaša duša u vašim osobnim zatvorima, okovima, danas je vrijeme da joj danete slobodu. Da vaša duša leti i putuje. Da vaša duša može ostvariti ono što je najbolje. Duša uvijek želi dobro i ostvariti dobro. Ima pozitivne misli i pozitivna očekivanja. I dajte joj slobodu da ona pokaže i svoju humanost i svoju dobrotu, svoju ambiciju, i vaša duša toliko puta je željela pomaknuti se s mjesta i sve ono što je unutar nje pokazati vani, pokazati čovječanstvu, okruženju. Jer može vaša duša živjeti na jednom u jednom malom prostoru i okruženju, ali i tu ostavlja svoj trag. Duša je ovdje došla da putuje. Dozvolite joj da putuje. Planirajte taj put. Ako vam se dese neke lijepe stvari, susreti, pozitivne energije, vibracije, a danas je upravo takav dan, znajte da je to vaša duša davno isplanirala i da se planovi ostvaruju. Pustite svojoj duši da upravlja vašim namjerama danas, vašim današnjim putovanjem. Svaki dan je putovanje duše. I danas dozvolite svojoj duši da upravlja. Vjerujte da ćete imati najbolje poruke i da će sve što budete odrađivali se odvijati najbolje za vas, za danas ili za budućnost, gdje možete tada negdje kroz budućnost otkriti rezultate. Zato budite pozitivni, mislite pozitivno. I koliko god vam se nametnule neke suprotne okolnosti, snagom uma možete kontrolirati sve. Snagom uma možete zadržati svoje stavove, stavove dobrote i stavove o nekim situacijama. Ne morate ih govoriti, samo se držite svog stava. Danas je aktivna treća čakra, čakra sunca. Žute boje, svjetlosti. To su naravno i anđeli i arkanđeli, ali u energiji je anđela i mamijaha, koji će vam pomoći da dadnete svojoj duši slobodu, da možete sa svojom dušom putovati. Danas možete biti bilo gdje. Ukoliko stvarno planirate neko putovanje, otvorite se svim mogućnostima, jer ovdje danas su vam i fizička putovanja gdje će vam se otvoriti predivne, prekrasne energije i namjera zbog koje negdje želite stvarno putovati, kretati se, promijeniti mjesto boravka i bit će jako uspješan dan i pozitivan dan kroz vašu namjeru što ste željeli, što ste htjeli. Kad ja kažem da će se nešto desiti jako dobro i da će se ostvariti želje neke koja duša jeli, treba ostvariti, ukoliko vaš um misli da ste imali neuspješan dan i da niste uspjeli, znači da to nije bilo najbolje za vas, da je vaše putovanje drugačije, da trebate
pokazati tu svoju dobrotu. Ako ona nema negdje neke rezultate, to je dobro za vas. Ali ako danas isplanirate putovanje da biste do nekog mjesta išli jednom cestom i kažete joj, baš nemam sreće, morao sam ići okolo, možda je to najbolje za vas. Jer anđeli znaju kuda trebate putovati i kako trebate putovati. Ukoliko su to imaginarna učenja, osjećanje, prihvaćanje nekih poruka koje vi ne možete nigdje pročitati, nego ih osjećate, to je duhovno putovanje. I susreti s osobama koje su vama danas potrebne, od kojih ćete nešto naučiti, ili situacije iz kojih učite. Zato danas radite na trećoj čakri, meditirajte, vizualizirajte svjetlo, sunce na pleksusnu čakru ili jednostavno ukoliko imate položen ili znate energetski sebi očistiti čakre, napravite ravnotežu i osjetite što je s trećom čakrom. Ja vam želim prekrasan dan, neka današnje vaše putovanje bude najbolje, pozitivnih misli, bioritam koji ćete osjetiti, to je ono što će vas pokrenuti, pokrenuti vaše ideje, ali isto i u okruženju gdje možete biti pohvaljeni, unaprijeđeni. To će biti vaše zasluge, zasluge iz vaše prakse ili iz knjiga. Sutra je novi dan, još ljepši dan za svakoga od nas. Svojom ljubavlju širimo samo ljubav, jer jedino tako možemo pobijediti i mijenjati energiju na globalnom nivou. Sretno vam, dragi moji.